Lijep pozdrav svima, moje ime je Toni Milun, predavač sam matematike, a besplatna predavanja iz matematike možete pronaći na mojoj web stranici www.tonimilun.com. Ovo predavanje koje upravo gledate se snima posebno za web stranicu mojamatura.hr i ovom prilikom se želim zahvaliti trima profesoricama koje su pokrenuli ovaj projekt tako da vama učenicima bude lakše proći maturu. Zadatak koji ćemo sada riješiti je 61F iz knjige Matematika 4, izdavač Školska knjiga. Apsolutna vrijednost, znači radi se o lekciji kompleksni brojevi, odnosno trigonometrijski zapis kompleksnog broja. Apsolutna vrijednost od kompleksnog zbroja z minus 3 plus 2i mora biti manja od apsolutne vrijednosti z plus 1 minus i. Kako riješiti ovu nejednadžbu? Znači, trebamo riješiti i skicirati rješenja u Gaussovoj ravnini. Gledajte, kad god imate jednadžbe ili nejednadžbe u kojima se pojavljuju z konjugirano, modul od z, realni od z ili imaginarni od z, tada moramo z prikazati u obliku x plus y i. Z konjugirano bi bilo, znači, umjesto, znači, mijenjamo predznak kod imaginarnog dijela x minus y i. Apsolutna vrijednost od z, ako nam z ovako izgleda, to je x na kvadrat plus y na kvadrat. Ako vam se pojavi izraz realni od z, u ovom slučaju to je x, a imaginarno je ono što stoji uz i, dakle y. Nikako ne y i, samo y. No, dakle, apsolutna vrijednost je x jer je to realni na kvadrat plus imaginarni na kvadrat. Ja ću za potrebu ovog zadatka radije napisati ovako. Apsolutno od z je realni na kvadrat plus imaginarni na kvadrat. Zašto? Evo ovako, vidite, sad ovdje ne tražimo samo apsolutno od z, nego apsolutna vrijednost od z minus nešto. Vamo mi sve raspisati. Umjesto z raspisujem ga, pišem x plus y i i prepisujem ovaj ostatak. Minus 3 plus 2i manje od ovdje isto. X plus y i plus 1 minus i. E sad, apsolutna vrijednost je realni na kvadrat plus imaginarni na kvadrat. Što je ovdje realno? Ono što nema i. Podcrtat ću jednom liniju. X minus 3. Dakle, korijen iz x minus 3 na kvadrat plus. Što je imaginarno? Podcrtat ću malo ovdje. To je ono što stoji u zi. Y plus 2. Stavljam u zagradu y plus 2 na kvadrat. Je manje. Koji? Što je ovdje realno? X plus 1 na kvadrat, ja, samo pratimo ovu formulu, realni na kvadrat i plus imaginarno je ono što je u z. Y minus, što stoji u z kad ništa ne piše, to je kada piše 1 i. Dakle, plus y minus 1 na kvadrat. Korijen manje od korijena mogu kvadrirati. Kvadrirat ćemo. Pazite, korijen se smatra da je pozitivno. Znači, slobodno možemo ovo kvadrirati. Ako ste uopće razmišljali, smijete li. Znači, što dobijemo? Znači, samo ću sad sve ovo prepisati. X plus 1 na kvadrat plus y minus 1 na kvadrat. Dakle, bez korijena. I sad ćemo svaku od ovih zagrada iskvadrirati. Pazite, ovo je kvadrat binom. Kako je? Nešto minus nešto na kvadrat, prvi na kvadrat, minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Ako ste dobro napravili, trebali bi dobiti ovako nešto. I sad idemo eliminirati što se može malo zbrajati od uzmanja. Gledajte, ovdje znak nejednakosti. Lijevo imam x kvadrat, desno x kvadrat, krati. Lijevo y kvadrat, desno y kvadrat, krati. Amo sad sve preseliti lijevo. Imamo ovdje je bio minus 6x, prepisat ću ga, i ovih 2x kad ovdje lijevo, to je minus 2x, samo y. Evo ga, znači, znate šta, dobro je podcrtavati svaki put kad radimo, pa poslije ovako provjeriti onda. Imam 4y i ovdje minus 2y, dakle plus 4y, i ovih minus 2y kad pređu na lijevu stranu znaka će postati plus 2y, i sa dvije crtice ću brojeve, imam ovdje 9 i 4. Sad ću se opisati, plus 4 plus 9, i ovdje imam plus 1 plus 1, kad pređu na drugu, postaće minus 1 minus 1,
manje od nule. Sad ćemo ovo malo srediti. Minus 6 i minus 2x, to je minus 8x. Plus 4 plus 2y i plus 6y. A što ovdje od slobodnih brojeva imamo? 4, 9, 13 plus 11 je manje od nule. Nema mjesta pa sam ovo izbrisao, sad tu nastavim. Gledajte, koja bi ovo bila krivulja? To je pravac, jer nema ni kvadrata, ni korijena. Da je soba na kvadrat, to bi možda bila kružnica ili elipsa itd. Dakle, pravac, najlakše ga je prikazati u eksplicitnom obliku, znači izraziti preko y. Nek mi y ostane lijevo. 6y je manje, 8 minus 8x ide desno, pa je to 8x minus 11. I sve ću dijeliti sa 6, dakle y je manje od 8 šestina x minus 11 šestina, to jest y je manje, kratim 8 i 6, sa 2 dobijem 4 trećine x minus 11 šestina. Ovako, da tu stoji jednako, to bi bio pravac. Pa mi za početak staviti jednako je, minus 11 šestina i nacrtati ga. Kako ćemo nacrtati ovaj pravac? Postoje razni načini. Jedan od načina je ovako. Ako je x nula, koliki je y? Kad je x nula, y je minus 11 šestina. Dakle, to je jedna točka. Na x je nula, y je minus 11 šestina, to je skoro minus 2. To je tu neka točka. I možemo još pronaći jednu, recimo da je y nula. Ako stavim y je nula, tada ću naći sjecište sa osi x, dobit ću 4 trećine x je 11 šestina. Kako sam ovo dobio? Samo ovdje stavio nula. Evo, pomnožit ću sve ili podijelit ću sve sa 4 trećine. X je 11 šestina kroz 4 trećine. Šta mogu kratiti? Svako drugo. To i to. 6 i 3 sa 3. 1, 2. I dobio sam vanjski puta vanjski je 11 puta 1 je 11. A 4 puta 2 je 8. 11 osmina. Dakle, točka koja ima y 0, znači tu je negdje, ima x 11 osmina. To je nešto manje od 1,5. Evo ga, to je to. Za pravac su sasvim dovoljno dvije točke. I sad ću ja to povući. I to isprekidano. Izbrisao sam ovaj ovdje okolni dio da mi ne smijem da. Gledajte, da je tu bila jednadžba, da je stalo y jednako je 4 trećine x minus 11 šestina, to je to. Budući da ovo ne jednadžba, zapravo, radi se o jednoj strani pravca. Ili je to poluravnina s ove strane pravca ili s ove. Možemo na razne načine to otkriti. Jedan od načina je, evo, recimo, da berimo točku s bilo koje strane ili s jedne ili s druge. Evo, 0,0 ću odabrati. I sad, tu točku ću ubaciti ovu nejednadžbu i vidjeti je li ova nejednakost istinita za tu točku. Da, x je 0, y je 0. Umjesto y ubacujem 0 je manje od 4 trećine puta 0 minus 11 šestina. Što sam dobio? 0 je manje od, ovo je 0, od minus 11 šestina. Je li to točno? Ne, 0 nije manje od nečeg negativnog. Znači, za ovu točku ova nejednadžba ne vrijedi. To znači da ne vrijedi niti za jednu točku s ove strane, nego će vrijedi za sve točke s ove druge strane. Možemo provjeriti, tamo ubaciti neko. S ove strane mogu ubaciti recimo točku 3 minus 3. Da, x je 3, y je minus 3. A mogu ubaciti, umjesto y napišem. Minus 3 manje od 4 trećine puta x koji je 3, minus 11 šestina. Prvo množenje. 4 trećine puta 3 kroz 1, 3, 3 se krati. Minus 3 je manje od 4 minus 11. Minus 11 šestina. Minus 3 je li manje od? Amo ovo na brzinu izračunati, to je 24, to je 13 šestina. Je li minus 3 manje od 13 šestina? Da. Minus 3 manje, što znači da je za ovu točku ova nejednakost ispunjena. I ona bi zapravo bila ispunjena za sve točke s ove strane pravca. Još, zašto ovako iscrtano? Zato što ovaj pravac, znači točke na pravcu,
za njih je lijeva strana jednaka desno. Mi trebamo dobiti da je ova strana manja. To znači da jednostavno taj pravac nije rješenje. Da je slučajno zadatak obuhvaćao i taj pravac, znači da je stav y manje ili jednako od 4/3 x minus 1/6, to bi značilo da je pravac rješenje i u tom slučaju bi pravac mogli povući debelom linijom. Hvala što ste gledali ovaj video.